Na putu od kuće do škole žrtvom nevjerojatne brutalnosti postao je 14-godišnji dječak. Napadnut je bez ikakva razloga. Dočekali su me dvojice tamo kod stanice i da su me jučer pretukli. Bez reći su dakle, uzeli su mobitel, tražili su me novce. Kada ga je hitna našla, 14-godišnjak je ležao na ulici obliven krvlju. Te im noći to nije bila jedina intervencija. U jednoj ih večeri ponekad odrade i više od 10 zaredom. Kako izgleda život ljudi kojima je posao spašavati živote i pritom u većini slučajeva ugrožavati vlastiti, provjerio je naš novinar Ivan Skorin. Proveo je 2 jutarnje smjene s liječničkim timom hitne pomoći. 8 ujutro, prva dojava. Starija žena ostala je bez svijesti. Njezina obitelj je panično zvala. Liječnički tim juri do Zagrebačke Peščenice. O vještini probijanja kroz gužvu nerijetko ovise životi. Pala je u kupaonici, ona je svijestila se, supruge i obitelj su alarmirali, pa je velika panika u stanu, a kod dolaska je zapravo bio normalni tlak. Nakon kratkog pregleda liječnica je ustanovila da je pacijentica izvan životne opasnosti, ali treba biti zbrinuta u bolnici. Odmah potom istome timu stiže druga dojava. Umirovljenica zove u pomoć. Prilikom kuhanja teško se opekla. Rijetki su trenuci odmora. U smjeni koja traje 12 sati zna se nanizati i više od 10 intervencija, bez trenutka predaha. Kod druge intervencije prvi problemi. Na dojavljenoj adresi nema ozlijeđene osobe. Sad smo dobili dojavu da je opekotina šake, znači to sad mi ne možemo znati je li nije, možda su ljudi već cijeli otišli u panici, otišli sami autom. A tu nema prezimena? Tu nema prezimena na ovome, znači moramo provjeriti. Nekad se kaže, nekad se ne kaže. Mnogo je lažnih dojava ili krivih adresa. Svaka dojava se mora provjeriti. Svaki put ekipa mora izaći. Nakon što su bezuspješno provjereni okolni ulazi zgrade, ekipa se javila centrali i počela se spremati. No odjednom preokret. Što kažete? Na 5. kat da dođemo. Ipak je gospođa tu. A niste otvorili, niste se javili na telefon, mi smo mislili da vas nema. Ali morate otvoriti, gospođo. Nesporazum je brzo izglađen. Opekline su pregledane i sanirane. Nisu bile teže, pa nije bilo potrebe za hospitalizaciju. Druga liječnička ekipa na drugoj intervenciji susreće se s još jednim, kako nam kažu, standardnim problemom. Ulicu do koje treba hitno doći gotovo je nemoguće pronaći. Vozila hitne pomoći u sebi nema u GPS sustav. Po terenu ih navigiraju službenici iz centrale. Ponekad se ne snalaze. Nakon 30 minuta ulica je pronađena. Koliko ima lutanja? A nema puno lutanja. Ovisno o dijelu grada, znači postoje ti neki specifični dijelovi grada koji ili nisu upisani ili se ne vide na ovom, ili nisu u planu upisani i tako, mislim, postoje neke adrese još pogotovo ako se i krivo prezentira adresa koja se traži. Srećom, ovome pacijentu se stanje nije pogoršalo dok je čekao hitnu. Na poslu je ozlijedio leđa. Zbog teških bolova prevezen je na pregled u bolnicu. Ovakvi i slični problemi su česti, ali sve se rješava u hodu. Mnogi ne shvaćaju da nije lako voziti brzo i oprezno, žale se vozači. Stalno trpe kritike. Kad dođete ljudi gdje ste, ne znam, za šta vas plaćamo, vas nema, ne znam. Koliko to opravdanja? Nema uopće opravdanja, ne? Nikad niko još nije došao, hvala ti što si me spasio, tako pa ali dobro, mi imamo neko svoje interno zadovoljstvo, ali kažem, ja još nisam doživio da bi se neko zahvalio. Ljudi gledaju, to mu je posao, pa valjda smatraju pod normalno. Obje ekipe odradile su smjene u kojima na sreću nije bilo teže stradalih osoba. No mirni su dani rijetkost, puno je više težih smjena. Prometnih nesreća sa smrtno stradalima, nažalost, nagledamo se i prečesto. Priču počinje Tomislav. Stravični prizori ostaju dugo urezani u sjećanje.
jednu prometnu u kojoj nam je dijete preminulo, gdje smo došli u biti po dolasku da smo vidjeli da je dijete mrtvo isto. Pogodite. U prvi trenutak te pogodi, ali nemaš puno vremena isto dalje razmišljati o tim stvarima, jer isto imaš više ozlijeđenih pacijenata i onda gledaš dalje da pomažeš njima i sve, da pružiš što više možeš. Tomislav je medicinski tehničar već 6 godina. Hitnoj pomoći privuklo ga je upravo zadovoljstvo koje osjeća nakon spašavanja života. Najradije se sjeća nedavnog slučaja kada je pacijentu stalo srce, a nakon 15 minuta reanimacije počelo je ponovno kucati. U biti ispunite osjećaj zadovoljstva jer tu vidiš da si zbilja nekom pomogao. Na taj način. Osoba koja ti praktički bila mrtva, da si uspio dobiti nekakve vitalne znakove, vratiti u život i pomoći joj. Dugogodišnje iskustvo iza sebe ima i liječnica Iverka Kuleć. Njoj se priznaje najteže nositi s agresivnim pacijentima. Intervencije znaju biti traumatične. Neke stvari ne možete zaboraviti. Mislim, vi ste ih zaboravili, ali su zapravo, vi ih se prisjetite. Nekad je dovoljno da prođete kraj nekog mjesta i zapamtite, vidite tu osobu ili pacijenta pred sobom. Sjećate se svega što se dogodilo. Svaki tim čine liječnik, medicinski tehničar i vozač. Oni su puno više od kolega s posla. Sa 16 godina iskustva u kriznim situacijama, liječnica Greta Dodik naučila je kako i nakon potresnih intervencija ostati pribran. Nastojimo razgovarati jedni drugima puno s tim. Ako se dogodi nekakva neugoda na poslu, te situacije uglavnom mi raspravimo, nekad ostajemo poslije na kavi, jer to su naše one poznate nekakve rituali gdje zapravo mi taj stres zapravo jedni s drugima podijelimo. Kroz svakodnevne rituale, sate provedeno zajedno, ponekad se rađaju i romanse. Pa čujte, ne znam, ja bih rekla da je to laž, ali ima vjerovatno svega koje su svugdje drugdje. Mi ne stignemo. Uopće nema. Da. Sa stresom se svako od nas na svoj način nosi. Pa ponekad na bolnici isto zafrkavaš kolegice, ali ovako posla ovdje zbilja ne stigneš. Zagrebačka hitna medicinska pomoć prošle godine imala preko 75.000 intervencija. Ekipe tjedno odrade u prosjeku 4 smjene od 12 sati, ali bez obzira na stres i teške uvjete, oni moraju biti uvijek spremni. Sa svih smo strana obasuti istraživanjima o higijenskim navikama u Hrvatskoj. Zato smo mi skrivenom kamerom provjerili koliko će ljudi oprati ruke nakon korištenja WC-a.